U ovo su vrijeme Nefici bili opaki, a Lamanci pravedni. Samuel Lamanac došao je u Zarahemlu kako bi propovijedao Neficima. Oni su ga protjerali. Kad se Samuel spremao vratiti kući, Bog mu je rekao da se vrati u Zarahemlu. Nije mogao ući u grad, pa se popeo na njegove zidine. Samuel je upozorio narod da će, ne pokaju li se i budu li protjerivali pravednike, biti uništeni. Rekao je i kako će Nefici kao narod biti potpuno uništeni za 400 godina ako se ne pokaju. I ako će buduća pokoljenja Lamanaca patiti zbog lamanske opačine, Bog ih je obećao čuvati i vratiti ih poznavanju istine o Kristu u posljednjim danima. Samuel je prorokovao da će se u vrijeme Kristova rođenja pojaviti svjetlo u noći, te da će se pokazati nova zvijezda. A u vrijeme Kristove smrti dogodit će se velika oluja i uništenje, a potom 3 dana, dan i noć, neće biti svjetla nikakva. No zbog Krista svi koji uzvjeruju bit će spašeni. Nefici koji su povjerovali Samuelovim riječima otišli su do Nefija, pokajali se te su kršteni. Drugi su se toliko naljutili da su Samuela gađali kamenjem i strijelama. Budući su bezuspješno pokušavali raniti Samuela, još više ljudi potražilo je Nefija te se krstilo. S obzirom da Samuela nisu zaustavile strijele i kamenje, pokušali su ga uhvatiti. No Samuel je pobjegao. U nadolazećim godinama neki su u potpunosti ogrezli u svojoj nevjeri. Govorili su kako je potpuno nerazumno da bi Krist došao. No pravedni su vidjeli velika čudesa i silno su se radovali.